Vraćamo se domaćim temama. Hoće li HDZ izboriti legitimno predstavljanje Hrvata nakon nove runde pregovora o izbornom zakonodavstvu? To je samo jedna od tema o kojima ćemo razgovarati s našom gošćom Lidijom Bradarom, izaslanicom u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, lijepi pozdrav vama i vašim gledateljima. Pregovori ponovno u fokusu, neki su optimistični, neki nisu, a mnogi očekuju baš u Neumu da bi mogao biti taj presudan trenutak, odnosno evo nekoliko ovih dana. Jesu li, imate li vi informacije, približeni stavovi kada je riječ o izbornom zakonodavstvu? Pa koliko je meni poznato, stavovi se približavaju, razgovara se, intenzivno se razgovara, ono što je vidljivo javnosti, što nije vidljivo javnosti, razmjenjuju se dokumenti. Što je to što nije vidljivo javnosti? Pa razmjenjuju se određeni dokumenti, crtice i evo, ja se nadam da će u tom našem jedinom jadranskom gradu ili općini Neum doći do dogovora. Iako je bilo puno sastanaka i puno važnih događaja u Neumu, pa ne bi me iznenadilo da se postigne dogovor, iako uvijek čovjek mora biti blago i oprezan s obzirom na dosadašnja iskustva i puno smo mi sporazuma napravili i možemo ih nabrajati. Možda ne bi stalo u ovu emisiju, a nikad nisu realizirani. Možda je ta klima nekako bude išla na ruku upravo tog dogovora. Kada ste rekli da razmjenjuju se dokumenti, ko razmjenjuje? SDA, HDZ ili? Pa razmjenjuju sudionici sastanka, oni koji su zainteresirani. HDZ dakle, uglavnom... Dakle, bez DF-a, SDP-a... Koliko je meni poznato i ovo što sam uspjela saznati iz javnosti, budući da se nisam čula sa ekipom koja je trenutačno u Neumu, ne znam da li su se priključili, ali ono što smo mogli iz javnosti saznati da oni neće nazvati sastanci. Dakle, vi očekujete dogovor? Pa ja mislim da to je prva crtica i prvi korak koji bi mi trebali provesti prije svega sporazum iz Mostara, pa potom onda evo, napraviti ono što je minimum, to su izmjene izbornog zakona koje se tiču legitimnog predstavljanja, zatim ograničene izmjene Ustava, znamo koliko je to zahtjevno i eto onda bi, naravno to je taj dogovor kojeg treba postići i onda bi se trebali vratiti u parlamentarnu skupštinu i naravno to sve provesti opet kroz one organe koje to i trebaju donijeti, to je parlamentarna skupština. Ima li povratne informacije iz stranke Demokratske akcije? Je li stranka Demokratske akcije spremna dati određeni ustupak koji se evo zove legitimno predstavljanje? Pa legitimno predstavljanje je presuda Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. I sad je ono što ja ovih možda mjesecima već slušajući kolege, razne eksperte, znači presuda Ustavnog suda ako nam se ne dopada, onda mi nju smatramo da nije vrijedna ni spomena, niti je treba provoditi. A postoje neke presude Ustavnog suda koje doživljavamo kao da je nešto što se mora provesti. Mi kroz svoje prijedloge smo uključili i presudu Ustavnog suda koja se tiče legitimnog predstavljanja, što nije ništa nepoznato. Mi legitimno predstavljanje imamo u Ustavu, iako to pojedinci ne žele vidjeti. I ono je sastavni dio i Washingtonskog i Daytonskog i svih mirovnih sporazuma i raznih dokumenata koji su potpisani kako bi došlo do trajnog mira u Bosni i Hercegovini. I onda imate, naravno, naš prijedlog tretira i presude odluke suda u Strasburu koje se tiču prava, svih prava da se kandidiraju i svega onog što se događa. Je li SDA spremna pristati na ovu priču koju vi sad govorite? Jer u javnosti se otprilike izlazi sa nekim ili nedorečenostima ili sa tvrdnjama koje su u suprotnosti upravo gdje se negira legitimno predstavljanje, konstitutivnost i tako dalje. Meni zaista nije jasno zašto ljudi ruše temelje Bosne i Hercegovine negirajući jednakopravnost i konstitutivnost naroda, vraćajući se u nešto što Bosna i Hercegovina nikad nije bila, a uopće ne žele, mislim da je to rušenje Bosne i Hercegovine, negiranje legitimnog predstavljanja i svega onog. Sve ono što je potpisano i sve što je odgovaralo svima u tom određenom trenutku nalazi se u dokumentima. Možete pogledati Daytonski izvorni sporazum u kojem je itekako zna se što je on značio u tom trenutku. Njemu je prethodio Washingtonski i ono što se događalo u međuvremenu. A kako ispoštovati odluke suda u Strasburu, a ispoštovati zahtjev HDZ-a u smislu legitimnosti? Apsolutno. Mi je li to moguće? Moguće. Na koji način? Pa sud u Strasburu je rekao da mora imati pasivno i aktivno pravo i naš prijedlog omogućava svima da se kandidiraju.
Postoji li neki dokument koji je trenutno na stolu koji predviđa na koji način će se regulirati način izbora članova predsjedništva? Procurilo je nekoliko prijedloga, između ostalog i HNS-a, koji je prilično ovako kompliciran za jednu emisiju. A s druge strane imamo i zahtjeve da se ukine etnički prefiks. Ukida li se etnički prefiks? Mi smo rekli da i razmatrali smo. Nije to prvi prijedlog HDZ-a. Ja mislim da sve ove godine Hrvatska demokratska zajednica i Hrvatski narodni sabor je nudio rješenja. Imali smo mi raznih modela koji su imali široku raspravu unutar hrvatskog naroda, pa nisu dobili potporu, pa smo imali prijepore oko toga. Uglavnom, ovaj sada usuglašeni prijedlog je nešto što ne ukida nacionalni prefiks, jer to više ne bi bila Bosna i Hercegovina, to bi bilo nešto sasvim drugo i to bi zahtijevalo velike izmjene Ustava. Vi znate kako se donosi Ustav u Bosni i Hercegovini i ovaj Ustav je još uvijek onaj... Je li moguće da se dogodi ukidanje etničkog prefiksa? Po meni nije. Kako nije? Pa kako ćete ukinuti etnički prefiks ako u Ustavu Bosne i Hercegovine piše da Bosna i Hercegovina je sastavljena od tri konstitutivna naroda? Da, postoje prijedlozi prema kojima bi se izbor članova predsjedništva Bosne i Hercegovine mogao birati bez etničkog prefiksa. Ima raznih tema, priča, informacija ovih dana. Ja zaista ne bih opterećivala pregovarača u Neumu bilo kakvim svojim izjavama koje bi, evo, na neki način umanjile šansu da bilo kakav dogovor. Kako je raspoloženje trenutno? Popravljali se između SDA i HDZ-a Bosne i Hercegovine? Imali smo poruke Bakira Izetbegovića koji je kazao da se treba ići u smjeru poboljšanja odnosa između Hrvata i Bošnjaka u Bosni i Hercegovini. Vjerujete li vi u tu iskrenost i da li se radi nešto u praksi na tom putu? Pa upravo godinama naše iskustvo uči da po iskustvu bi čovjek rekao da je od toga više nema ništa i da smo predaleko otišli i da izjave koje slušamo ovih dana od kolega iz Stranke demokratske akcije. Međutim, kako je HDZ najjač i Hrvatski narodni sabor predstavlja hrvatski narod u Bosni i Hercegovini u najvećem broju institucija, tamo gdje su ljudi izabrani i gdje predstavljaju, evo, svoje stranke, isto tako Stranka demokratske akcije, onda mi smo prinuđeni biti upućeni jedni na druge i u svakom slučaju razgovarati, pokušati relaksirati odnose, vraćati nekako povjerenje, jer mislim da bez toga nema ništa. Kako vi odgovarate na ove tvrdnje i ocjene da HDZ želi takve izmjene izbornog zakonodavstva da Čović bude uvijek član predsjedništva, odnosno član HDZ-a Bosne i Hercegovine, da to nije posrijedi samo interes jednog naroda, građana, kako god, nego stranački interes? Građani u ovoj zemlji u svakom slučaju biraju. Građani biraju u nekim sredinama mjesne zajednice, općinska vijeća, gradske i općinske načelnike, biraju županijske skupštine, biraju federalni zastupnički dom, čak 98 zastupnika, 42 zastupnika u državnom parlamentu. Postoje samo tri mjesta, u stvari možda možemo ih čak svesti na dva. To je Dom naroda Parlamenta Federacije i imate članove predsjedništva koji se biraju po, evo, tom legitimnom predstavljanju i po narodnom. HDZ je kroz povijest imao razne rezultate i mislim da omogućavanje legitimnog predstavljanja će potpunosti otvoriti, pluralizirati političku scenu unutar Hrvata i omogućiti Hrvatima da biraju ono što žele. Ovako, sve dok mi imamo ovakav problem i ugrozu da nam drugi biraju predstavnike, uvijek ćete imati kohezivno tkivo unutar hrvatskog naroda i mislim da predsjednik Čović apsolutno nije zainteresiran da bi bio doživotno član predsjedništva i mislim da hrvatski narod treba izabrati svog člana predsjedništva. Ali evo, postoje različite ocjene i da je sadašnji izbor Željka Komšića zapravo bio u skladu sa Ustavom, jer u Ustavu piše da se bira Hrvat, a ne hrvatski predstavnik. Pa to, mislim da je na neki način to prevara. U onom trenutku, i zamislite kada je pisan Dejtonski prije 26 godina i Washingtonski i Dejtonski sporazum i ipak je to bilo neko drugo vrijeme. Nitko nije pretpostavio da će doći do Berijevih izbornih pravila. Vi znate da mi smo imali jedini ustav koji je donesen u Bosni i Hercegovini
jedan od važnih ustava je Ustav Federacije Bosne i Hercegovine koji je donesen 1994. godine na Ustavotvornoj skupštini. On je pretrpio više od 109 amandmana visokih predstavnika koji mislim da su ga izmijenili u 70%. E sad vi zamislite koliko je došlo zlouporaba i u kojoj situaciji se nalazi trenutačno hrvatski narod. Prije svega mislim na Dom naroda parlamenta federacije iz kojeg se opet bira Dom naroda parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Što ukoliko ne bude dogovora? Je li HDZ spreman dati određene ustupke? Je li taj ustupak Dom naroda? Hoćete li izaći u susret stranci demokratske akcije njihovom zahtjevu da se izjednače Vijeće naroda u Republici Srpskoj i Dom naroda u Federaciji Bosne i Hercegovine? Odnosno da se smanje ingerencije Domu naroda? Apsolutno ne. Znači, i to je predmet jednog dubokog političkog dogovora. Međutim, Dom naroda parlamenta federacije, ono na čemu insistira SDA, većina, znači, i ovih dana se iznosi niz neistina, laži vezani za Dom naroda parlamenta federacije. Ja ne znam da je ikad Dom naroda bio kočnica bilo kakvim procesima u Bosni i Hercegovini. Čujemo takve ocjene iz demokratske akcije, da je HDZ taj koji blokira federaciju već godinama. I činjenica govori u tom smjeru, jer evo već koliko godina od izbora 2018. nije provedena volja birača, nije formirana vlada federacije, nije popunjen Ustavni sud Federacije Bosne i Hercegovine. Ustavni sud je redovita aktivnost. Jeste vi ikad provjerili koliko izaslanika ima SDA u Domu naroda parlamenta federacije? Koliko? Pa evo, možda bi vi to trebali provjeriti. Ušli su u mandat sa 10, ja mislim da sad imaju možda čak i manje od 9, neki govore čak i 6. Šta hoćete reći da gube, šta? Pa, znači, Hrvatska demokratska zajednica i u stvari HNS ima više od 2/3 izaslanika u Domu naroda parlamenta federacije i nema problem nikakav da predloži predsjednika federacije. Pitanje je zašto SDA ne predloži, ne krene isto tako u taj postupak. Evo, rekli su da mi ne želimo imenovati nedostajuća 3 ministra. Mi dostavili prijedlog zamjene za našeg ministra. SDA to nije učinila, trebate njih pitati. Pa pitali smo, oni kažu da je HDZ taj koji hoće. HDZ je uvijek kriv. SDA se u zadnje vrijeme, znači, ponaša poprilično neodgovorno i ovih dana se priča da, ne znam, 30 i nešto zakona se nalazi na čekanju, da puno se toga govori o Domu naroda. U prošlom mandatu, ako ste pratili, od 2014. do 2018. najveći broj zakona je prvo prošao u Domu naroda, pa je tek onda išao na zastupnički dom, jer iako nismo imali parlamentarnu većinu, nekako smo uspijevali važne reformske zakone donijeti na Domu naroda. Dakle, da se vratimo sad na ove ustupke. HDZ, dakle, nije spreman na ustupke. Apsolutno. Pa kako možete pregovarati ako niste spremni na bilo kakve ustupke? Ja ne znam o čemu bi mi više išta mogli ustupiti. Mi smo nekad imali 30 izaslanika u Domu naroda, pa sada imamo 17. Jeste vas pitan, jer je baš gospodin Izetbegović rekao da je spreman i SDA dati svoj dio. SDA ima puno toga za dati. Zato što su sve ustavne promjene i svi amandmani koji su doneseni u federaciji uvijek išli na štetu hrvatskog naroda. I onda SDA izađe s podacima o tome koliko je dužnosnika HDZ-a na funkcijama u Federaciji Bosne i Hercegovine i dođe se do brojke. Čak premalo. Kako premalo? Pa postoje ministarstva gdje ne radi niti jedan Hrvat. Kao na primjer? Ministarstvo branitelja. Dobro, provjerit ćemo i taj Ministarstvo podatak. Unutarnjih poslova. Koje ali još ima specifično zacrtane broj policajaca. Nije to isto ministarstvo kao sva druga. I baš nijedan Hrvat nije zaposlen? Evo, koliko ja znam, u vrijeme kad sam ja bila, nije bilo. Na rukovodećim, pomoćničkim i važnim mjestima. Možda ima neki vozač, čistačica, u to nisam sigurna. Ukoliko ne dođe do dogovora o izbornom zakonodavstvu na način kako bi to odgovaralo HDZ-u Bosne i Hercegovine? Kako bi odgovaralo Bosni i Hercegovini, ne HDZ-u? Mislim da je u ovom trenutku u pitanju Bosna i Hercegovina, gledajući cjelokupnu sliku u kojoj se mi trenutačno nalazimo.
Hoće li biti bojkota izbora? O tom potom. Znači, mi smatramo da nedonošenjem, prije svega trebamo ovaj proces promatrati, da trebamo ispoštovati, nećemo spominjati naše sporazume, Mostarski sporazum. Mi trebamo provesti presudu Ustavnog suda Bosne i Hercegovine koje se ne komentiraju nego se provode. Trebamo provesti odluke suda u Strasburu. Trebamo napraviti ograničene ustavne promjene i ono što je također važno, trebamo razmotriti aktualnu situaciju i trebamo vidjeti šta je to poboljšanje integriteta, kako to neki kažu, integriteta izbornog procesa i onda bi se evo stekli uvjeti da možemo imati izbore. Je li moguće ići samo u smjeru tehničkih izmjena izbornog zakonodavstva? Pa to je isto kao da pravite kuću od krova, a ne pravite temelje. A slažete se da su potrebne tehničke izmjene zbog brojnih mogućnosti malverzacije u izbornom procesu? Pogotovo ono što smo ovih dana čuli da neki smatraju da su izmjene, tehničke izmjene, to nisu uopće tehničke izmjene, to su velike političke izmjene izbornog zakona i to je izuzimanje nadležnosti zakonodavcu, a stavljanje tijelu koje treba provoditi, organizirati izbore da još i donosi podzakonske akte, što još nikad nije bila praksa. Idemo na ostale teme. Narodna skupština Republike Srpske uskoro održava posebnu sjednicu. Pozvan je Dragan Čović, Bakir i Izetbegović. Izetbegović je otprilike rekao da neće doći. Čović je ostavio još uvijek to pod znakom pitanja. Imate li informacije i po vašem stavu treba li Čović otići? Nisam imala priliku razgovarati s predsjednikom na tu temu. Ne znam u kojoj ulozi je pozvan. Da li kao predsjedatelj Doma naroda ili je pozvan kao predsjednik stranke, ne znam. Ja mislim da u Bosni i Hercegovini svi trebamo razgovarati bilo gdje, bilo s kim, jer bojim se da situacija koju trenutačno imamo, da izbjegavamo razgovore, da kažemo da oni koji razgovaraju su izdaju. Koji izbjegava razgovore? Pa evo, ako imate ljude koji ne žele doći za pregovarački stol, ako imate ljude koji kažu, ovi koji, ako netko prihvati... Recite bilo, ko, evo imena. Evo recimo SDP, mislim da je to poprilično jedan dogovor na bošnjačkoj političkoj sceni, da evo bilo tko šta prihvati da će to biti izdaja. Ja se bojim da mi predaleko odlazimo od suštine i da puno ima problema koje mi trebamo rješavati i da mi trebamo krenuti budućnosti, a ne znam, pozivati se na sjekire, puške. Ja smatram da ljudi u Bosni i Hercegovini trebaju uzeti olovku u ruku, da nama je jedina šansa za budućnost je znanje. Ima li znanja da se deblokira rad institucija Bosne i Hercegovine? O tome govorimo već mjesecima. Evo, Dodik daje novi uvjet da se usvoji zakon koji bi se zabranilo korištenje termina genocidan za narod, entitet i tako dalje. Biste li vi kao HDZ podržali takvo zakonsko rješenje ukoliko se pojavi? Teško je razgovarati o zakonskim rješenjima koja niste vidjeli. Mi smo dobili to nametnute izmjene kaznenog zakona. Budući da ja dolazim iz hrvatskog naroda kojeg također isto zovu, ne znam, UZP-ovcima i još nazivima kojih ja ovdje ne želim iskoristiti. Isto sam tako svjesna svih zločina koji su učinjeni nad hrvatskim narodom i za koje nikad nitko nije htio niti ih razmotriti, niti priznati, niti se ispričati za ono što, evo, kad pratimo našu javnost u Bosni i Hercegovini, to su uvijek slučajni incidenti. To je, ne znam, neka nepoznata skupina počinula. Znači, imamo mi slučajeva i genocida nad hrvatskim narodom, strašnih ratnih zločina za koje nikad nitko nije odgovarao i onda uvijek su neki drugi krivi. Ja mislim da se o svemu treba razgovarati, da taj zakon o izmjene kaznenog zakona smo mi trebali donijeti u parlamentarnoj skupštini, ali zna se kako se zakoni koji su osjetljivi donose, a to je dubokim konsenzusom. Treba li onda ostati Enskov zakon na snazi, donijeti neki novi zakon, treba li uvrstiti ovaj dio što traže Dodik? Apsolutno, mi kad dođemo u priliku da raspravljamo o tom zakonu, mislim da treba raspravljati o svim aspektima. U suštini vam sadržaj nije sporan. Ja u svakom slučaju mislim da nije u redu jedan cijeli narod zvati genocidnim narodom. Mislim da to niti je civilizacijski, niti ima veze ni sa pravom, ni pravdom. I mislim da pojedinci u ovoj zemlji tako tumače i pravo i pravdu i onda smo došli u situaciju da je jedan narod genocidan, jedan je UZP-ovski, jedan je takozvani i tako. Danas smo čuli ocjene predstavnika opozicije ponajprije da bez sankcija i protiv Čovića se ne može doći do dogovora o izbornom zakonodavstvu. S obzirom da su već sankcije protiv Dodika na snazi, očekujete li proširenje tih sankcija i na možda neke dužnosnike HDZ-a?
Ja mislim da mi smo u HDZ-u imali jako puno sankcija do sad i bilo je smjenjivanja dužnosnika, bilo je svega. Mislim da sankcije nisu ništa dobro donijele. Mislim da ova zemlja treba, da svi dužnosnici u Bosni i Hercegovini, svi ljudi koji zauzimaju određene pozicije trebaju preuzeti odgovornost za sve poslove koje obavljaju i da u svakom slučaju ne vjerujem da Hrvatska demokratska zajednica i naš predsjednik koji su znači ljudi koji najviše teže da tom, kako ga mi zovemo, ustavnom patriotizmu u Bosni i Hercegovini, ne vidim razloga zašto bi imali sankcije. Ustavni patriotizam, zanimljivo. Ustavni patriotizam, da. Ustav, kad bi se mi držali ustavnog patriotizma i bili toliki patrioti kao što se mi ovih dana govorimo da su svi patrioti koji vole Bosnu i Hercegovinu na način da jedan narod majorizira. Pa svi prvi da su u pravu, kako god. Da jedan narod majorizirate, onda je to, onda to nije ustavni patriotizam. To je nešto drugo. Hvala vam. Evo, za kraj, možemo li nekako poslati neku optimističnu poruku građanima Bosne i Hercegovine? Hoće li konačno biti tog dogovora u ponedjeljak ujutro? Hoćemo li vidjeti tu vijest o dogovoru u Neumu i napokon da se deblokira ova država, da idemo svi skupa 17. lipnja 2020. godine, kad je bio dogovor u Mostaru, ja sam tad mislila da smo se mi dogovorili. Jer to je ono o čemu sam vam malo prije govorila. Znači, ne možete imati jedna pravila samo za sebe, uzimati od svega kao sa švedskog stola. Ja u svakom slučaju mislim da Bosna i Hercegovina zaslužuje šansu. Ja smatram da prošlost treba ostaviti po strani, da se svim žrtvama treba pokloniti, ali isto tako mislim da ova zemlja i ovi ljudi zaslužuju bolju budućnost, da zaslužuju sve ono čime se bave mladi ljudi u svijetu. Bosna i Hercegovina ima veliku šansu i da raste gospodarski u svakom pogledu. Ja se nadam da taj mali korak kojeg trebamo napraviti svi, prije svega stranke iz Federacije Bosne i Hercegovine, prije svega SDA kao najjača bošnjačka stranka, kako bi ispoštovala svoj sporazum iz Mostara i omogućila legitimno predstavljanje, a potom izmjene zakona u svakom pogledu, poboljšanje zakona. Pri tome spominjemo stalno integritet izbornog procesa, kako se to kaže, žargonski, a u stvari imate središnje izborno povjerenstvo koje u ovom trenutku nije izabrano sukladno zakonu. Ali o tome, nemamo više vremena o tome razgovarati. Hvala vam Hvala ovo gostovanje. Naša gošća u Danu uživo bila je Lidija Bradara, izaslanica u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Ostanite uz Dan uživo.